više od 150 članaka novog gradskog bontona trebalo bi se uvesti reda. Načelno više neće biti dopušteno držanje domaćih životinja u gradu. Uredit će se i izgled terasa, pazit će se i na izgled fasada kao i na još puno toga. Rekli smo stop pojedinačnom i djelomičnom uređenju fasada. Moramo voditi računa da fasade budu uređivane sistematski. Čak će se i osnovati jedno povjerenstvo koje će, kao i ovo povjerenstvo za lijepo kod izgradnje, pomagati svojim savjetima u uređenju fasade, jer to je ipak ono što svi vidimo. Novi komunalni red daje i veliku šansu, što možda dosta nismo spomenuli, da uvodimo red u oglašavanje na javnim površinama. Znači, ne može nam se nicati bilo kakve table raznih boja, dimenzija, smjerova, pokazivanja gdje je koji limar, frizer ili cvjećarnica, nego mora biti reda i u tom smislu. Igrač će točno precizirati na koji način se i gdje smije oglašavati. Za sve one koji se ne budu pridržavali komunalnog reda predviđene su sankcije. Od 300 do 7000 kuna za fizičke osobe, odnosno do 10.000 kuna za pravne osobe. No naglasak nije na kažnjavanju, već je želja da komunalni red zaživi i počne se provoditi, ističe gradonačelnik. Znam da se godinama bježalo od komunalnog reda, ali mi nismo ekipa koja bježi od problema. Mi smo snaga grada koja želi promijeniti stvari i upravo sa završetkom ovog komunalnog reda možemo reći da smo bilo koji problem koji se tijekom i ovih godinu i pol, ali i prije, koji je bio evidentiran, da smo nastojali i komunalnim redom razriješiti. Novi bi se komunalni red trebao uskoro naći na gradskom vijeću, a Osječani bi uskoro mogli dobiti komunalnu policiju, redare koji će reda uvoditi u gradski promet. Na sastanku u gradskoj upravi govorilo se o izgradnji autobusnog kolodvora u Osijeku. Njegov je završetak ponovno odgođen. Očekujemo da Osijek Otok sada do 1. ožujka da završe priču, dobiju upravnu dozvolu. Ono što je bitno, oni imaju zatvorenu financijsku konstrukciju za autobusni kolodvor. Isto tako imaju već najmoprimce za te objekte. Isto tako mi želimo autobusni kolodvor A, znači koji će biti ono super i imati sve standarde. Da je lijep, a prije svega i funkcionalan, želi se i za nadhodnik na željezničkom kolodvoru. Vandali su naime opet uništili njegova dva dizela, a šteta se procjenjuje na više desetaka tisuća kuna.